Posjetu Tuzli član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda Hrvatskog naroda i predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović počeo je sastankom u župnom uredu u Parselu. Posjeta je nastavljena susretom sa gvardijanom Franjevačkog samostana u Tuzli fra Marijom Divkovićem, a potom obilaskom gradilišta Hrvatskog kulturnog centra Sveti Franjo u Tuzli. Prije sastanka sa članovima županijskog odbora HDZ-a BiH Soli, Čović je objasnio cilj svoje posjete. Primaran problem je jedan osjećaj da je teško dobiti radno mjesto kad završite školu, tako da s te strane primarno treba razgovarati o tim socijalnim, ekonomskim problemima i kako olakšati na neki način tim ljudima da mogu egzistenciju sebe i svojih obitelji vezati za Tuzlu. Ovo je jedna ustaljena praksa, dakle predsjednik Čović redovito dolazi, obilazi ovaj prostor, susreće se ovdje sa predstavnicima hrvatske politike i evo mi ćemo danas naravno razgovarati o tim nekim problemima kada su u pitanju Hrvati koji žive na ovome prostoru, što je to što se mi, čime se mi suočavamo i na koji način središnjica konkretno može dakle nekako izaći u susret nama ovdje. Čović je članove odbora upoznao i sa prioritetima rada predsjedništva Bosne i Hercegovine. Mi ćemo ići vrlo jednostavno u parlament Bosne i Hercegovine, vidjet ćete do kraja ovog mjeseca sa 4-5 zakonskih rješenja koji su krucijalni, jednako tako na razini federacije. Tako da ja mislim da će to onda dovesti sve nas u poziciju da moramo tražiti odgovor, da više nema izbjegavanja oko tih odgovora. Neminovno je bilo riječi o inicijativi za ukidanje kantona koja je pokrenuta iz Tuzle. Bez cjelovitog rješenja samo jednostavno ukinuti jednu razinu vlasti nastala bi apsolutna blokada svih procesa. Tako da to znači izmjenu Ustava Bosne i Hercegovine, izmjenu Ustava Federacije. Prezahtjevno je to od nečijeg ovakvog jednostavnog rješenja koji aludira samo na racionalizaciju i na smanjenje troškova. Čović je kao član predsjedništva Bosne i Hercegovine pojasnio i da bi do kraja godine mogli imati MAP kao iskorak prema NATO savezu te kandidatski status u Europskoj uniji. Neminovno je bilo riječi o izmjenama i dopunama izbornog zakona Bosne i Hercegovine kako bi se mogli održati izbor iduće godine. Čović je podsjetio da je rok za rješavanje ovog zakona juni ove godine.